Kad je tvoja duša u pitanju, Bogu ništa nije nemoguće. Ova istiniti događaj to i potvrđuje. Neka vam pruži nadu i ohrabrenje za sve s čime ćete se susresti u današnjem danu. Ova priča zrcali samo jedno. Bog te voli. Svećenik Sergio Arguello podijelio je sa svijetom ovo mistično iskustvo koje mu se dogodilo. Prethodnog dana svećenik je odlučio otići rano spavati kako bi se mogao ustati u 3 ujutro. Svećenik kaže, više sam fokusiran u ranim satima. Želio sam jutarnjim buđenjem dobiti dovoljno na vremenu da pripremim evanđelje, krunicu i organiziram ostatak dana. Prvo sam riješio svoju domaću zadaću, a tek onda pošao na doručak. Svećenik je taman završavao s doručkom i pio kavu, kada čuje iznenadno rano jutarnje kucanje na vratima. Pomislio je, nitko nas nikada ne posjeća ovako rano, tko bi to mogao biti? Prvo je mislio da je krivo čuo, no kucanje se nastavilo. Otišao otvoriti vrata, a na vratima su bile 2 gospođe. Govorile su, oče, morate poći s nama, naš otac je teško bolestan i treba ispovjedi, pomazanje, hitno. Svećenik je odmah pristao. Uzeo je sve potrebno i krenuli su. Putem se pitao kako ih nikada do sada nije vidio i mislio je da je to vjerojatno zbog njegovog lošeg pamćenja. Tako su oni hodali. Prešli su trg, 3 bloka i stigli do kuće. Neki ljudi već su bili vani, vidno tužni. Kad su ušli u jednoj prostoriji, bio je pacijent. Imao je čak u sobi mali oltar. A kada je supruga od tog čovjeka vidjela svećenika, začuđeno ga je upitala. Oče, kako ste znali da je moj muž vrlo ozbiljno bolestan i da nam trebate upravo sada? Svećenik je rekao, pa vaše kćeri su me tu dovele. Okrenuo se, no njih nije bilo. Žena mu je rekla, ali oče, to je nemoguće, naše kćeri su upravo sada u Americi. Nastala je neugodna tišina. Potom je rekla, ne brinite, bitno je samo da ste tu. Svećenik je krenio sa ispovjedi ovog čovjeka, a na kraju ispovjedi čovjek ga je uhvatio za ruku i rekao mu, svećeniče, mirno spavaj, presveto srce te je dovelo ovamo. Ja sam oduvijek poštivao prve petke, a on mi obećao da neću otići s ovog svijeta, a da ne odem na ispovjed. Hvala što ste mi došli. Svećenik je znao, bilo je to presveto srce koje učinilo ovo čudo. Bilo je to presveto srce koje je poslao one djevojke. Svećenik se zahvalio nebeskom ocu za sve što je to tako organizirao i što se pobrinuo da ovaj čovjek primi ispovjed. Svećenik je zaključio, s vremena na vrijeme kad sam u crkvi sam, kleknem pred presveto srce i preklinjem ga. Nedostojan sam tebe, ali trebam tvoj oprost. Oh, kako bih želio da mi udjeliš isto milost kao i tom gospodinu, da mi posljednjeg dana mog života pošalješ svećenika, da ne umrem bez svetih sakramenata. Amen. Moja vjera mi govori da će mi dati ono što tražim. Baš me zanima koga će ovaj put poslati i kako će ga nazvati. Hvala na gledanju. Ako ti se sviđa ovaj video, podijeli ga i lajkaj da dođe do što većeg broja ljudi. Hvala Bogu. Bože, blagoslov tebi i svim tvojima.